Dobar dan poštovani gledatelji, gledate video kanal Numizmatika.net posvećen numizmatici i faleristici. Ja sam Zlatko Vičević, a današnja tema dana je da li vrijednost numizmatike s vremenom raste? Odnosno, da li kovanice i novčanice dobivaju na svojoj tržišnoj vrijednosti kako vrijeme prolazi? Ovo je zapravo dosta jedna složena tema i na nju se baš ne može tako jednostavnije odgovoriti, međutim ja ću nastojati cijelu tu situaciju oko toga, cijelo to pitanje, odgovoriti na cijelo to pitanje na što je moguće jednostavniji način. Sad ovako, u prvom redu što valja imati na umu je da je numizmatika roba na tržištu kao i svaka druga. Znači, vrijednosti, cijene, rast cijena, pad cijena, za sve to postoje neke određene zakonitosti koje vrijede i za sve druge robe. Svakako valja imati na umu da je numizmatika luksuzna roba, numizmatika kao aktivnost, kao i općenito kolekcionarstvo spada u luksuze i to je nešto što nije primarna životna potreba kod ljudi, odnosno ljudi na to neće trošiti novac ukoliko ga stvarno nemaju viška da bi ga na to trošili. Osnovno pravilo koje se tiče rasta i pada cijena numizmatike je zapravo pravilo koje vrijedi i za drugu luksuznu robu. Što to znači? To znači da ukoliko je stanje općenito u gospodarstvu, ukoliko je standard u određenoj državi ili na određenom području dobar, ukoliko taj standard raste, ukoliko se ekonomija okreće, znači ukoliko radi trgovina, radi građevina, rade usluge, ljudi zarađuju više novaca, zadovolje bez problema one svoje životne potrebe koje su osnovne, znači bez problema plaćaju račune za režije, bez problema kupuju hranu, plaćaju stanarine i tako dalje. Ukoliko im ostane viška novaca za uživanje, za neke luksuze, onda i u toj situaciji vrijednost numizmatike kao luksuzne robe raste. Što znači da neko ko ima plaću, ajmo reći, 2-3 tisuće eura, potrošit će na osnovne životne potrebe možda 1000-1500 eura, ono ostalo mu ostane viška i tu ima neki prostor da se vrlo komotno bavi numizmatikom i da kupuje kovanice i novčanice bez problema. U takvoj situaciji će znači vrijednost numizmatike kao luksuzne robe zbog rasta potražnje rasti. Međutim, u onoj drugoj situaciji kada gospodarstvo počinje slabiti, kada ljudi sve teže zadovoljavaju životne potrebe, u toj situaciji će i vrijednost numizmatike kao luksuzne robe početi padati. U takvim situacijama se obično događa, pogotovo kad krene recesija, da se ljudi zapravo rješavaju luksuza, rješavaju se onog što im zapravo nije neophodno za život. I tu je recimo numizmatika prva plati glavom, odnosno ljudi počinju rasprodavati svoje kolekcije. Posljedica toga je da se nađe većina robe na tržištu, a istovremeno i padne potražnja za robom, znači imamo dva elementa tu. U toj situaciji, u tom slučaju, vrijednost numizmatike počne padati, s time da se dogodi i to da može početi vrlo naglo padati. Evo recimo, ja se sjećam situacije prije 2008. godine i nakon 2008. godine koja je prekretnica za numizmatiku, osobito za trgovinu numizmatikom, osobito za vrijednosti u numizmatici. Dogodila se jedna situacija da je došlo do recesije, do krize na globalnoj razini i nakon tog trenutka, nakon 2008. godine, situacija na numizmatičkom tržištu se dramatično promijenila. Prije 2008. godine imali smo konstantan rast na području Hrvatske i na području općenito Europe, imali smo eksponencijalni rast cijena nekih kovanica, nekih novčanica. To je jednostavno u ono vrijeme kad se događalo zapravo izgledalo je kao da nije normalno. Međutim, nakon 2008. godine, nakon te recesije poznate svjetske koja je trajala neko vrijeme, numizmatičko tržište se dosta raslojilo. Na tržištu se pojavio ogroman broj materijala srednje vrijednosti i niže vrijednosti i naravno da je to utjecalo na cijene i da su cijene se u tom trenutku pale, u tom trenutku su zapravo cijene pale, a možemo reći da se dogodila ovako jedna žešća korekcija cijena na numizmatičkom tržištu. Interesantno je da je vrijednost skupih predmeta, da je vrijednost skupih kovanica i novčanica i dalje nastavila kontinuirano rasti bez obzira na tu krizu.
O tome zašto je to tako, to ću malo kasnije govoriti u drugom dijelu ovog videa. Utjecaj na cijene numizmatičkog materijala, odnosno na ta kretanja, da li će rasti nešto, da li će cijene za nešto padati, mogu biti razni. Evo recimo jedan od čimbenika koji utječe na cijene je utjecaj špekulanata. Naime, na određenom tržištu nakon nekog vremena, nakon što se trguje numizmatikom, počinju se javljati špekulanti koji onda kupuju određenu numizmatiku, kupuju određene specifične kovanice, novčanice, gomilaju ih, spremaju ih, ne prodaju ih, kako bi izazvali na neki način nestašicu tog materijala na tržištu i cijena shodno tome raste. Međutim, nakon nekog vremena ti špekulanti, da li se preračunaju ili im se nešto poremeti u njihovoj matematici, počinju puštati ubrzano tu robu na tržište i cijena tu pada. Znači tu imamo situacije kada je neka roba izrazito tražena, kada su neke kovanice izrazito tražene, stvara se fama oko toga, toga više nema na tržištu, ljudi to počinju ubrzano kupovati, plaćaju neke iznose koje inače možda ne bi platili ili koje nisu tržišno, nemaju smisla, međutim zbog te fame koja se stvara oko tog materijala ljudi preplaćuju stvari, kupe ih po nekim ekstra cijenama, međutim nakon nekog vremena taj materijal se pojavi u većoj količini na tržištu i cijena jednostavno pade. Znači to je neka situacija koja se dogodila i u ovom našem tržištu, na tržištu Hrvatske, a i na tržištu cijele bivše Jugoslavije, da su neke stvari koje su na ovom trenutku bile izrazito teško za naći, koje su bile tražene, sada ih možete naći po vrlo pristupačnim cijenama. Nadalje, utjecaj na rast ili pad cijena jesu preferencije u skupljanju. Znači, samo skupljanje, samo područje interesa koje je kod ljudi popularno se mijenja s vremenom. Znači, dogodi se situacija da je u nekom razdoblju neka numizmatika, neke kovanice, novčanice su interesantnije i onda to svi skupljaju, svi su zainteresirani za to, svi žele imati te primjerke. Međutim, u nekom drugom periodu to jednostavno padne interes za tim područjem i ljudi počinju skupljati nešto drugo. Znači, imali smo svojevremeno situaciju kada je recimo dubrovačka numizmatika bila izrazito popularna, ljudi su to kupovali, ulagali dosta novaca u to. Međutim, nakon nekog vremena dogodi se nešto na tržištu da se ljudi zasite i jednostavno to stave sa strane i počnu recimo skupljati slavonske banovce i sad odjednom svi skupljaju slavonske banovce, svi to kupuju. Međutim, opet u nekom drugom trenutku padne interes za to, padnu shodno tome i cijene i ljudi se prešaltaju, ljudi pređu na skroz neko drugo područje, sad svi skupljaju, ne znam, jugoslavenske novčanice. I sad cijelo vrijeme se ciklički ponavljaju ti trendovi u kojem je nešto izrazito popularno, cijenjeno i traženo, a u drugom trenutku više nije. Meni je recimo dosta interesantno situacija sa egzotikom, znači egzotičnim kovanicama i novčanicama. Radi se o materijalu obično iz zemalja, recimo malenih afričkih zemalja, pacifičkih zemalja, zatim ovih malih državica u Oceaniji. To je recimo prije 20, 30, 40 godina takva numizmatika je bila teže dostupna recimo u ovim krajevima. I događalo se to da kad se neko pojavio recimo sa kovanicom, novčanicom sa Jamajke, iz neke male oceanijske države, iz neke male afričke državice, to je bilo izrazito interesantno i ljudi su recimo za to plaćali poštene novce da recimo imaju takav neki egzotični primjerak u svojoj kolekciji. Danas u ovoj eri interneta, kada trgovina više manje slobodno funkcionira u svijetu, do takvih primjeraka je zapravo vrlo jednostavno doći. Cijene za te kovanice i novčanice koje su nekad bile vrlo atraktivne, vrlo popularne, danas su vrlo niske i to se može nabaviti recimo za neke male novce, relativno manje iznose, može se nabaviti jako puno tih afričkih, jako puno tih malih azijskih zemalja koje su zapravo ništa numizmatički posebno, ali kažem, nekada je do toga bilo teže doći, cijene za to su bile veće, cijene su bile za neke primjerke abnormalne, međutim danas je to zapravo vrlo česta, vrlo obična i jeftina roba.
E sad, ukoliko je neko kupio takav primjerak prije 20, 30, 40 godina, on ga je puno platio, a danas mu takav primjerak ne vrijedi baš puno, zapravo vrijedi puno manje nego što je to vrijeme platio. Kod srebrnih i kod zlatnih kovanica valja svakako uzeti u obzir i vrijednost metala, odnosno tržišnu vrijednost metala kao sirovine koja s vremenom raste, znači cijene zlata i cijene srebra su u proteklih 10, 20, 30 godina dosta rasle. Isto tako to je utjecalo na vrijednost tih kovanica koje su izrađene od zlata, koje su izrađene od srebra, da i njihova vrijednost shodno tome raste. Ono što mogu na kraju ovog videa reći, odnosno odgovoriti na ono osnovno pitanje sa početka videa, da li vrijednost kovanica i novčanica s vremenom raste, odgovor može biti da i ne. Znači, vrijednost nekih komada može rasti, međutim isto tako može padati. Neke kovanice i novčanice mogu se pokazati kao odlična investicija, jer se može dogoditi da njihova vrijednost naraste eksponencijalno, međutim isto tako neke kovanice i novčanice koje se danas nabavljaju mogu vrijediti bitno manje, da ne kažem ništa, ukoliko postanu nepopularna roba, ukoliko za njih padne interes. Znači, vrijednost numizmatike s vremenom nije da mora rasti. Ona može rasti, može padati, to se može izmijeniti da nešto raste, pa padne, pa opet raste. Isto tako može pasti, pa s vremenom opet rasti. Tu nema nekog pravila. Znači, sa time je kao i sa svom drugom robom koja se javlja na tržištu. S time da bih rekao još jednu stvar koja je recimo interesantna za kolekcionare koji gledaju na svoju kolekciju kao na određeni oblik investiranja, da se možda fokusiraju više na skupe predmete, da se više fokusiraju na nabavku rijetkih kovanica, rijetkih novčanica, zato što se za njih pokazalo da te promjene na tržištu manje utječu na njih. Zašto je to tako? Iz razloga što skupe kovanice, skupe novčanice kupuju uglavnom ljudi koji su bogati. I sada, ljudi koji imaju novaca, koji imaju 5 milijuna eura, 10 milijuna eura, kod njih ako dođe do krize, njima će se recimo prepoloviti ta njihova imovina, međutim i dalje on ako spadne sa 10 milijuna dolara na 5 milijuna dolara, on je i dalje bogataš. Onaj koji spadne sa, ne znam, milijarde eura na 300 milijuna eura, on je i dalje bogataš. Međutim, onaj koji spadne sa 10.000 kuna na 3.000 kuna, taj postaje zapravo sirotinja. I sad u čemu je stvar? Više se onda isplati u investicijskom smislu kupovati skupe stvari. Jer skupe stvari će uvijek kupovati ljudi koji imaju novaca, oni će uglavnom uvijek imati novac jer se i znaju zaštititi kad nadolazi neka gospodarska kriza i za takvim stvarima će uvijek postojati potražnja. Ovaj materijal srednjeg ranga, on će uvijek fluktuirati. Znači, tu uvijek, ako gledate čisto investicijski, snosite neki rizik za koji ne znate kako će stvari izgledati u budućnosti. Znači, vrijednost te robe može pasti, može rasti, zapravo nikad ne možete biti 100% sigurni. Znači, ako gledate na numizmatiku ne sa stajališta samo uživanja, već želite više pojačati tu neku investicijsku komponentu, bolje se fokusirati na skupi materijal, pa makar recimo za 5.000, za 10.000 eura kupiti jedan jedini komad, nego imati kolekciju, ne znam, od 5 ili 10.000 primjeraka. U svakom slučaju volio bih čuti i vaše mišljenje o ovoj temi. Ukoliko imate kakav komentar, kakvu kritiku, bilo što možete ostaviti u sekciji za komentiranje. Isto tako ovaj video možete vidjeti na YouTubeu, na Facebooku i možete nas pratiti na drugim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji, nadam se da je video bio koristan i vidimo se u sljedećem videu.